Ličani šira javnost poznaje kao jedinu osvajačicu nagrade od milijun kuna na kvizu Ko želi biti milijunaš? Mira milijunašica. Naravno, šira javnost najbolje je upućena u nevažne detalje. Ono što je važno jeste da Mira Bičanić predaje hrvatski jezik u Srpskoj pravoslavnoj opštoj gimnaziji Kantakuzina Katarina Branković, a još je važnije da njezini učenici o svojoj profesorici kažu, Mira nam ne predaje samo hrvatski, Mira predaje život. Mira Bičanić uvijek na strani svoje djece. Miro, naročita mi je čast i zadovoljstvo imati te kao gošću u našem studiju. Neću te persirati jer se poznajemo dugo i dobro. I bilo bi smiješno da, da, da ti se obraćam sa vi. Krenut ćemo odmah. Povod za ovaj razgovor je vrlo težak. Dakle, povod je taj monstruozni zločin koji se dogodio u Beogradu. Zanima me, jesi li sa svojim učenicima i učenicama razgovarala o tome? Ja sam pozdravljam i ja tebe i našeg gledatelji i hvala ti na pozivu. Inače, nisam sklona davanju intervjua već dugi niz godina iz prostog razloga što se nema šta pozitivno komentirati. Pa nema ni ovaj put, evo. ako govorimo o početku ovog našeg razgovora. Ali je potreba... Potreba je upravo zbog toga što se dogodila tragedija takvih razmjera, takve dubine i um, bez katarze kao što sam rekao u jednom tekstu koji sam nedavno pisala u povodu ovog uh, tragičnog događaja jel, u Beogradskoj osnovnoj školi. Jesam razgovarala sam sa svojim učenicima i to prije nego što je famozni ministar obrazovanja Radovan Fuchs uputio sedam dana nakon toga što se tamo dogodilo a uputio je pismo svim osnovnim i srednjim školama u našoj državi sa nekakvim upustima savjetima sugestijama kako treba sada e, postupati i nastupati pred djecom s njima i tako dalje o čemu razgovarati na što obratiti pažnju jer se pojavila naravno i nekakva kolektivna psihoza ne samo u srbiji ili u hrvatskoj nego na ukupnom ovom našem prostoru paranoja i panika, ja, najjednostavnije rečeno. E, pa i na neki način možda i nekakva opasnost, što smo vidjeli iz nekih doista groznih i, i, i hororičnih reakcija kada je riječ o nekoj vrsti ljudi, ne znam kako bi ih definirala, stvarno ne znam. Znači neki koji su triumfirali nad tim činom užasa, e, koji su ga podržali, koji ga čak i slave to je recimo pod A, a pod B mogućnost da se da nastane nekakva nazovimo lančana reakcija znači neka djeca koja su spremna učiniti isto ili barem tako u javnosti govore pa s tim nekakim ciljem smo mi dobili to pismo a mi neki koji smo dugo u ovom obrazovnom sustavu i koji se bavimo djecom iz ljubavi koji to shvaćamo kao svoj poziv ne samo kao nekakav profesionalizam ili tome slično mi razgovaramo sa svom djecom, sa svojim učenicima uvijek, svakodnevno. I kad ima potrebe i kad nema potrebe. E, naprosto, dijalog je taj nekakav temelj na kojem počiva upoznavanje, zbližavanje, pa na kraju krajeva i rješavanje problema ukoliko ih ima. Kako djeca primaju taj događaj? Pa, primjerice, naša su djeca time bila istinski pogođena znači ono što se prvo kod njih moglo primijetiti je empatija e, duboka tuga ne mogu razumjeti taj čin mi smo razgovarali o recimo pojavama ili tzv dijagnozama kao što je psihopatija sociopatija e, kriza u mladih ljudi koja može eventualno dovesti do tako nečeg i tako dalje oni to naprosto ne razumiju. Evo, ne razumiju šta, šta je to, koji je to razlog ili koji je to uzrok ili motiv koji može dovesti do takvog postupka. Prva reakcija odgovornih u srbijanskom društvu, odnosno u srbijanskoj politici bila je da napadnu takozvane zapadne vrijednosti. Da. Da, da. Kažu da je to dio nekakvih zapadnih vrijednosti, međutim, meni se čini da neće biti samo tako. Što, što se tebi čini, Miroslav? A meni se čini da je to nekako običajno opravdanje ovih uh, političara uh, kakve mi poznajemo na, na našim prostorima. Znači, koji su stvorili tako društvo, koji su fiksirali tako društvo u kojima uh, mladi ljudi i nemaju nekakvu šansu, nemaju nekakve mogućnosti. Znači, društvo koje je Evo ako možemo u nekakvoj diagnostici, baš narcistično, psihopatično, dehumanizirano, privilegirano, klasno podijeljeno, nasilno, zločinačko i tako dalje. Kad smo mi bili djeca nije se toliko govorilo o diagnozama kod djece kod učenika sad. Kad godima, sad se stalno susrećem s tim izrazima. Te ako je živo dijete, to je neka dijagnoza. Ako je, je povučeno dijete, to je neka dijagnoza. Odmah se poseže za dijagnostikom. šta da. se tu događa, miću? Pa ja mislim da se događa to da je, mislim promjene su se doista dogodile. Klinci nekada i sada ne mogu se uspoređivati. Međutim, ako govorimo o nekakvom uzroku ili što je zapravo uzrok tim promjenama, to je uh, potpuna promjena sistema. Ne? Sistema vrijednosti? Tako je. Sistema vrijednosti i političkog sistema. Dakle, uh, promjena zakona, velika propusnost prema onima koji su nasilni, nema sankcija, nema nadzora. Uh, kada se netko treba baviti takvim pojavama, kada je recimo riječ je, ali, o dječje populaciji, ne bavi se nitko. Ako uh, treba ako treba um, na neki način evo i, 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 posegnuti za stručnim mišljenjem, za stručnjacima koji će se baviti klincima kod kojih se uočavaju takvi problemi, onda treba imati puno novaca, ide se privatno. U školama unutar tog obrazovnog sustava situacija katastrofalna, dok je nema stručnih suradnika ili ih je premalo. Kadroviraju se ljudi svakakvih profila koji rade s djecom, nema nikakve provjere na nastavi pojedini kolege mislim drže takve monologe ja ne znam da li se ti sjećaš onoga skandala koji se dogodio u inače kao u školi osnovnoj školi matije gupca Naravno na kneži sjećen, na onoga da. famoznog vjeroučitelja uh -huh. netko je veličao ratka mladića i ne znam lupetao uh -huh. neke gluposti koje samo on u njima valjda vidi nekakvu logiku kojeg su djeca snimila na satu i to je na taj način dospjelo u javnost i onda Maš... su kao svi bili nešto preneraženi, šokirani. šokirani, ali to se događa svakodnevno. Mislim. to dakle nije izuzetak, samo ha, što drugi slučajevi nisu snimljeni. Tako je, tako je. Nema nadzora nad djecom. E, mislim, ako govorimo o nekakvoj slobodi koja je karakteristika demokratskog sustava, pa ti koja ja nemam ništa da pače, niti općenito nemam ništa protiv liberalizacije društva i tako dalje, ali s druge strane postoji i naličje. Dakle, nema nikakve usmjerenosti nema nadzora nema odgoja Mičo, škola u kojoj ti predaješ je dakle opća pravoslavna gimnazija Tako je srpska pravoslavna opća gimnazija i Tako. vaša djeca su bila izložena nasilju to smo vidjeli u nekoliko navrata po medijima kamenovana djeca iz srpske opće pravoslavne gimnazije da. Uh, je li tad, uh, jesu li tad institucije reagirale i na koji način? Nisu reagirale. Dakle, nama se nakon otprilike šest godina zostavljanja naših učenika, a to zostavljanje se događa svakoga jutra na jednoj autobusnoj liniji, koja traje tri, četiri autobusne stanice, negdje ulaze učenici škole koja se nalazi preko puta naše, susjedne škole, događa se ujutro kada djeca zajedno putuju tema autobusom i događa se kada se mi vraćamo, otprilike između 14 i 15 sati. I tako je to se događalo nekih šest godina i nakon tih šest godina su došle tri gospođe iz Agencije za odgoj i obrazovanje da naprave izvidnicu, ali što se to zapravo događa. E, kada su se one pojavile, mi smo međuvremenu prijavljivali te slučajeve, kontaktirali smo tu školu, Mislim, vidjela se ta bespomoćnost cijelog tog sustava i mehanizma unutar njega. Govorimo o pedagogu, o ravnatelju te škole, o ljudima kojima je to bila užasna sramota i nelagoda što se događa to što se događa. Ja, razgovarali su so s svom djecom, određivali radionice s njima o nenasilju ne i tako dalje, kako rješavati problem. Mislim, kako ćete vi riješiti problem ako se ne rješava uzrok što da ja napravim ako mene netko uporno napada? Ja moram da se brani, ne? I kada su se pojavile te kolegice iz institucije, onda je uslijedila otprilike, nazvala bih to relativizacijom tih događaja. Što su rekli? To su... Kako one to vide? Pa evo, recimo, jedno od obrazloženja je bilo, a to su djeca u toj osjetljivoj dobi možda su se oni zaljubili u nekoga, pa to je to recimo pokazuju tako da vas kamenuju, da vas vređaju na najvulgarnije moguće načine. To ne bih citirala naravno u, tvojoj toj emisiji. Znači to su, to je tako ponašanje da se zgražavaju ljudi, redovni putnici na toj liniji, poneki čak izlaze na stanice na koje ne trebaju izaći jer se to ne može slušati. Toliko je tako oni atmosferu stvore. O odnosu prema djeci iz tvoje, vaše gimnazije, e, između ostalo govori to što na toj gimnaziji nema ploče na koje nema. bi pisalo da, da je... Sve jedno da li je latinična ili čirilična, da. u ovome slučaju nema, zato što su je razbijali ne znam koliko puta, pa i ovu drugu koja stoji, jer u našoj zgradi je i osnovna britanska međunarodna škola, to isto stoji zaliveno bojom, može se vidjeti, jel? kad se dođe pred prezgradu škole reakcija zapravo ona koja se trebala dogoditi davno to znači prigodom naših prvih prijava tih napada i tog nasilja dogodila se tek nakon što su nakon što su se osjetila ugrožena djeca iz te britanske škole miro jasno je da, da su djeca izložena na nasilju zato što idu u pravoslavnu srpsku opću pravoslavnu gimnaziju iako ne idu, naravno, samo djeca uh, srpske nacionalnosti, vi imate djecu svih tako, nacionalnosti. Tako, tako. Sve više, da. Uh, zašto? Mislim, ljudi pokazuju interes da upisuju svoju djecu, Pretpostavljam zato što vjeruju da je to dobra škola. Pa, da, prepoznali su je nekako uh, po nekakvim vrijednostima kao školu u kojoj se radi dosta individualizirano, kako se to danas kaže, ono. Modernim jezikom, gdje postoji ta nekakva familiarna atmosfera, gdje se na kvalitetan način radi s djecom. Ja mislim da su to te nekakve prednosti i razlozi zbog čega se upisu djeca koja nisu Srbi, samo Srbija. Pripremajući ovu emisiju kontaktirao sam nekoliko tvojih učenika, moram ti priznat, oni su mi rekli mira ne predaje hrvatski jezik, mira predaje život. Kako dakle, Miro, izgleda, zaista djeca te zaista vole, to nije ni floskula, ni, ni ti nešto što koristim za potrebu ove emisije. E, kako dakle izgleda tvoj sad? Zašto te vole? Imaju, valjda ima još dobrih učenika, ali čini mi se da si tamo najomiljenija. Kako izgleda tvoj sad? Čemu, čemu ih podučavaš? Ako snijem reći, bojim se da nesim kako izgleda taj sad. I se vrlo često šalimo kada primjerice Uoči zvona, uoči završetka nastavnog sata, pogledamo plan ploče, mislim to... Sve ima To ima zaista, Kaže, da. Ona nam priča i o filmovima, ona nam pričaju o, o književnosti, o književnicima, o umjetnosti generalno, o životu. Pa ja mislim da, recimo, ja volim odgajati i naravno moji ostali kolegi i kolegice, djecu na ozbiljnoj literaturi bez obzira da li je riječ o umjetnosti ili riječ možda o povijesnoj historiografskoj literaturi, volimo raditi nekako povezivanje, sintezu života i onoga što uh, i onih tema koje upoznajemo u umjetnosti. Volimo dosta razgovarati, radimo vrlo često i projektnu nastavu, imamo u našoj školi vrlo kvalitetnu dramsku grupu koju vodi moja kolegica i prijateljica Svetlana Kilibarda, što je jako važno. Jer bez tog prisustva umjetnosti koja, mislim to je moje mišljenje, koja najviše humanizira zapravo čovjeka, pogotovo mladog čovjeka, mislim da nema baš nekih drugih sadržaja ja. na ovom nekakvom općem društvenom planu u ovim našim državicama. Sad smo došli do Danila Kiša, on je napisao da će u budućnosti jedini humanizirani biti oni tako koji je. osjećaju, primaju vrijednosti kroz umjetnost. Tako je, tako je. Da. On je to rekao 80. godina, čini mi se ranih 80. a umre 89. jer je nekako slutio e, um, povratak nekakvim užasima. Jel. U nekoj perspektivi vidio je opet koncentracijske logore, vidio je genocid, vidio je nacionalizam i tako dalje. Ono što je u njemu cijeloga života stvaralo i održavalo tu neku paranoju zbog porodične njegove porodične biografije. I onda se vrlo često vraća o tom citatu, ja mislim da je to jedan francuski autor, ovo sad što si ti naveo. Kada budemo, ne znači da li ću točno citirati, kada budu svi roktali svojim sinjskim srcima, jedini koji će još gledati ljudskim očima bit će oni kojima ne bejaše strano iskustvo umjetnosti. Znači umjetnost u toj nekoj budućnosti bliže ili danjoj bit će taj nekakav prostor e, osjećajnosti slobode ljepote i tako dalje da e, mi danas o, generalno u društvu i sam sam roditelj da i ti si majka također e, susrećemo se sa situacijama gdje roditelji se plaše odgajati dobro svoju djecu odgajati ih da budu dobri ljudi da, da, to je baš dobro zato rečeno. što je da. svijet e, Surov. Surov. Kao ne, ne pripremam ih dobro za svijet. Bolje da se uklopi u taj surovo skrojeni svijet. To je zastrašujuće. Dakle, mi trebamo... Sustravo, dje, dakle, taj stav poručuje da trebamo djecu odgajati da budu surovi. I što onda na kraju dobije? Im? Evo, valjda ovo što živimo trenutno. Za sada sporadično i povremeno, znači poput ovog užasa koji se nedavno dogodio, tog 3. maja, a bojim se da će to biti sve učestalija pojava u, u našoj budućnosti odnosno u budućnosti naše djece ja? jer o djeci zapravo govorimo da nakon tog grozomornog zločina i djeca su se našla pod užasnim pritiskom evo znam frišak slučaj iz jedne osnovne škole tu u zagrebu mm -hmm. dakle neki dječak je svojim drugovima njima trojici četvorici kako to već dječaci znaju biti sila u sedam mm. osam razredu rekao ja ću baciti bombu u, u nekoga je prijavio uh -huh. informirana je policija uh -huh. e, direktor škole uh -huh. pedagog sve moguće instance na kraju su sve te instance zaključile da se dječak malo pravio važan pred uh -huh. drugovima što je tako čest slučaj uh -huh. bili smo svi djeca bili smo svi adolescenti, često smo se pravili važni pred svojim mm -hmm. drugovima, pa pričajući strašne stvari. Međutim, sad smo u situaciji gdje se ne smije reći ništa, razumijem to s jedne strane, ko tim profesorima, nastavnicima, tom školskom osoblju može garantirati da se neće stvarno dogoditi nešto strašno. A s druge strane, radimo pritisak na tu djecu, to malom će sigurno ostati trauma od dolaska policije zbog njega u školu. Svažem, Našli smo se u se. užasnoj poziciji. Ovo je sad jedna malo e, podignuta atmosfera, ja, zbog ovoga što se dogodilo, ali ja mogu komentirati inače kako to izgleda. Dakle, ovo je društvo vrlo, vrlo tolerantno prema nasilju. Mislim, mi tome svjedočimo 30 i koju si tu godinu. Ovdje se nasilje veliča. Ovdje je nasilje na nekakav način i kult. Mi imamo istovremeno heroje i zločince. Imamo navijači i huligane. I tako dalje. Mislim, možemo nastaviti niz, naravno. Onaj tko je žrtva, njime se ne bavi nitko. Dakle, sve jedno, da li je to dijete unutar školskog sustava ili je to neka zlostavljena žena, ili stara osoba, ili neka osoba s invaliditetom, sasvim je sve jedno kao što i je. Ne. Nego mi se bavimo kao tim koji, koji, koji stvara žrtve. Ne. Ukoliko se uopće bavimo. Moram biti malo ironična. Ne. Žrtve se kod nas zlostavlja i dalje. S jedne to je... strane, dakle, osuđeni ratni zločinci su jedno i heroji. Tako je, tako a s druge je. strane, dijete u školi, ako kaže sad nešto o nasilju, doći će policija. A sve jedno što je, recimo, Mirko Norac, heroj za 25 optimista, za 25% stanovništva. Tako, imamo biskupe, koji, nadbiskupe koji vole uh, ljubiti ruke ja, osuđenim ratnim zločincima. Imali smo nedavno slučaj s ovim džakovačkim nadbiskupom, koji se dan-dva koliko poslije, nakon prve svoje izjave a riječ je bilo o, o, o silovanju djevojčica od strane jednog njegovog svećenika koji je u međuvremenu umro i on je podržao njega znači zločinca eto njegov kolega i mislim da mu je izjava bila otprilike evo to sam isto komentirala sa svojom djecom jer su oni popratili taj tekst na jednom našem portalu mislim da mu izjava otprilike glasila da treba i, i, njegovu perspektivno na neki način jel, zaštititi, odnosno njegov dignitet, mislim ne znam kakav, zato što je valjda katolički svećenik ili što. I e onda kada je stiglo upozorenje od pretpostavljam vatikanskog nuncija, odnosno, njihovog predstavnika ovdje kod nas u Zagrebu, onda je došlo do njegove isprike, da ne kažem iznuđene pet kamerama. Jel? Znači govorimo o ne znam kolikom broju djevojčica koje je on seksualno zostavljao. Nije jedini. Vaša škola Miro je specifična i po tome što naročito one prve generacije koje su dolazile, to su bila djeca povratnika. To su bila... Ti si jednom u jednom intervju rekla da, da, da točno te citiram. Naši učenici u ovom društvu žive s osjećajem krivnje i poniženja karakterističnih za režime neslobode Uh, i, statusa, i statusa građana drugog reda. Uh -huh. Je li se išta promijenilo u ovom razdoblju od početka rada? S obzirom na te vremenski odmak? Od pa mislim da su o, o, djeca koja su stavljamo to pod navodnike srpskoga predznaka nisu više, nemaju više taj osjećaj geta kao što su bili pripadnici tih prvih recimo 3-4 generacija koje su se upisivale u našu školu, zato što vremenski odmah ipak čini svoje. To je prvo. Drugo, oni se, klinci koji su rođeni posljednjih godina, na primjer, kada se upisuju u prvi razred, oni imaju 14-15, otprilike, oni nisu nositelji tih trauma, niti imaju ta sjećanja, kao što imaju ti iz prvih generacija. Ja se sjećam jedne svoje djevojčice, ona je mislim 2006. da su se oni upisali ili sedme. Stali smo jednom ispe škole, još dok se nalazila škola u Bogovićevoj. E, ja sam primijetila veliku brazgotinu na njezinom desnom ramenu, ovako imala neku majicu kao ja danas. I pitala je, mislim, smo bliski, što je to? I onda mi ona rekla da je to iz raketirane kolone iz 95. godine. Ja. To je ova kolona za koju se sad sudi, za koju niko nije Tako krivi. je, tako je, za koju nije nitko krivi, nisu civili stradali, da. Ne u, ulazim dalje u vojnu i političku perspektivu dakle, te epizode iz Dakle, je bila koloni. Tako je, tako je. onda su imali isto jednu, da li iz te generacije ili iz uh, iduće, ne znam više točno, jedna jako sičušna krhka, jako inteligentna djevojčica, ona je odavno diplomirala, ne znam gdje živi, nisam više u kontaktu, koji su slomili dva rebra taj dan kada je uhapšen, kada je privedena Ante Gotovina. Ona je tamo iz Šibenskog zaleđa i tako dalje. Napadnuta je njezina kuća ili... Ne, ne, dijete je u školi nakon nastave pretučeno. Kako Miro ne. raditi sa djecom koja dođu sa takvim iskustvima iz osnovne škole? Dakle, vratili su se negdje u Šibensko zaleđe, negdje u svoja sela, dočekani su neprijateljski pa I recimo, onda neki sa svim tim traumama dolaze neki klinci se neće nikada otvoriti ali onda mi kao njihovi učitelji nalazimo nekakve načine saznamo od nekoga ili osjetimo naprosto da iz tog djeteta nešto zrači da on ima tu nekakvu tugu u sebi i trudimo se biti što pa živi prema njima i trudimo se stvoriti taj nekakav prijateljski odnos, jel? da se to dijete barem u toj školi za vrijeme trajanja te nastave i kroz tu neku komunikaciju s nama, kroz neke nove vrijednosti. Jel? Jer u toj školi mi koji predajemo, niti smo svi Srbi, mislim, niti smo svi pravoslavci, niti smo svi vjernici, oni tu kad dođu zapravo bi vrlo uspješno razbijali tu neku, taj neki, Uh, osjećaj geta iz kojeg dolaze ili nekakve stigme ja, s kojom su došli k nama. da. Neki su otvoreni, otvore se s vremenom, nekada kroz te radionice kao što sam spomenula. Što treba Miro uh, napraviti profesor, nastavnik kad se suoči s djetetom i ocjeni da dijete ima ozbiljan problem mm -hmm. da ne kažem klinički problem. Aha. Uh -huh. I kako, kako reagiraju roditelji kada im se na to ukaže? Pa sad ovisi što je u pitanju. Dakle, neki roditelji kada upišu klince kod nas, onda zapravo neki, samo neki, skloni su prikrivanju toga da je dijete u određenom stanju da možda postoji nekakva diagnoza, ne donose dokumentaciju u vezi s tim, onda kada mi uočimo da postoji određeni problem, onda nekako teško dođi do priznanja. Obično je to nekakav obrambeni mehanizam kojim oni reagiraju, jer se valjda ne znam čega se plaše, da ćemo mi to dijete, ne znam, isključiti iz škole ili nećemo se baviti njim što god. E, oni ljudi koji su otvoreni, koji nemaju problem s tim, dakle koji nas odmah upoznaju, s pravim stanjem stvari, a onda mi upućujemo djecu ako je potrebno ja, u određene institucije kao psiholozima koji se ozbiljno bave svojim radom, radimo i mi s njima i mi imamo isto svog školskog psihologa. Ne? Neki eks vode djecu, recimo na e, psihoterapijske razgovore, ja, ali to ne može tako nemate novaca, e, to su jako ovaj skupo je. Ne? Da. I imamo i neku djecu koja su na ozbiljnoj terapiji, mislim govorimo o uzimanju ja, određenih lijekova i tako dalje. Ali u svakom slučaju ono što mi zaključujemo, koji smo dugo u ovom sustavu, ja sam, evo, skoro 25 godina, to je da se povećava broj tih poremećaja, mislim da si to spomenuo na početku mm -hmm. razgovora, ja, koji su uzroci toga. To je jako teško definirati, odnosno odgovoriti na to pitanje koji su uzroci. Uh, tu se govori ne. nešto video igrice, ne, uh, pa onda nekakve zapadne ne vrijednosti, da. pa kopiranje. Međutim, neće biti samo to. Uh, neka istraživanja koja su radili uh, profesori s da pokazala su da, da ne utječu igrice. U Japanu, gdje su te igrice... Gdje postoji ozbiljna ovisnost. To. Tako uh -huh. je. Uh, recimo, imaju samo dva poznata slučaja, pucnjave u školama... Dok u Sjedinjenim američkim državama svake godine imaju na desetke slučajeva. Uh, uh, uh. E, pretpostavljam da je to nešto što društvo nas nosi sa sobom. Amerika je vrlo natjecateljsko društvo, vrlo Tako surovo je. društvo. Tako je, pretpostavljam da. da to negdje ide s kapitalizmom. Pa mogu se složiti, da. Jednim dijelom. Da. da. S druge strane, i ta nekakva silna zauzetost nas odraslih, mislim, ja to znam po sebi, koliko mi neka treba strpljenja, pa i živaca, da se posvetim svom vlastitom djetetu. Jer ne znam što ću, mislim, od nekakve brige trenutačne, od nekih problema, od nekih silnih obaveza koje imam, i poslovnih i privatnih, i onda ta deca nekak ispada da se bave sami sobom. Mnogi se klinci zapravo i samo odgajaju. Nemaju nikakvu komunikaciju s roditeljima. Do sad kad smo imali nekakve incidente u školama tipa ovog profesora vjeronauka kojeg si spomenula Umu. i slično, to se uvijek negdje gleda prikazat kao neki izolirani incident. Da, uvijek, uvijek se to ide zataškat. Uvijek čovjek koji javi medijima o tom naiđe na niz tako problema. Je, tako je. To, to mora... Pa ja negdje... znam sebi, mislim, ja sam napisala tih nekoliko tekstova kroz posljednjih, ne znam, možda 15 godina koji otprilike govore o, o ovome o čemu danas razgovaramo. Jel? A čega je kruna da se tako izrazim ovaj horor koji se dogodio u Beogradu. Znači što eventualno može dovesti do nekakvog užasa jel? I do, do nekakve tragedije. To je zapravo jedna ozbiljna politička pa i društvena kritika um, zajednice u kojoj mi živimo njezinih tih antivrijednosti, najgorih pojava koje postoje, prema kojima se vlastodržci ponašaju ignoranski. Ajmo. Je... A mnogi od tih vlastodržaca vrat... su i sami potekli ba, i dio su te kulture nasilja. Naravno da jesu. Da. A gdje su djeca najveće žrtve? Postoji taj nekakav neofašizam. Mislim, ako se čini da je malo splasno, vjerujem i da nije mislim znamo da nije svjesni smo toga ja. pokriva pa... se nekim drugim stvarima govori se da je to u demokraciji normalno pa baš kad smo sad spomenuli ono kamenovanje učenika pravoslavne gimnazije ja sam se sjetio tog izraza naša djeca uh -huh. kad to neprestano svi govore o našoj djeci zapravo nikog nije briga, jer da, da, da ih je briga, to se ne bi ponavljalo. Mm. Doveli bi svu tu djecu na jedno mjesto, pa ih upoznavali, pa ih mm. zbližavali, pa ih, da ne kažem, mirili, ali to se nikad nije dogodilo. Evo, reakcija je bila, možda su se malo zaljubili, pa kamenovali Eta. djecu. B dakle, ne možemo ni očekivati ništa bolje od, od to te proizvodnje nasilja. Jer bali, ali, proizvodi to nasilje. Tako je. Ali je zanimljivo kad se dogodi e, ozbiljna nesreća kako se onda odjednom svi sjete tih škola kao odgojnih ustanova. Znaš. A taj naš obrazovni sustav reformiram kako jest, naravno sve pod upravom HDZ-a, mislim jer je sve zapravo njihova priča, nažalost. Nije ni SDP I... ništa napravi u no, tom smislu, imali nije, su priliku ovi su ipak, isto. Ovi su ipak dominantna garnitura, jel, ono, u čijem garanciji i sve to, pa tako i to naše obrazovanje. Nama su oduzeti svi alati. Dakle, mi nemamo čime reagirati, da. Ja moram reći, mislim, neću skrivati, u našoj školi je bilo nekakvih vrlo ozbiljnih, da ne kažem, rubnih problema. Kada se upozori roditelj, i na to da njegovo dijete ima nekakav problem i da mi to moramo zajednički rešavati, onda se nekako odjednom stvori neki umjetni, jel, artificijalni antagonizam, kao da su mi neprijatelji i tom roditelju i tom djetetu. Što znači da oni bježe od toga da vide realnu sliku. Ja? Svači čije djete najpametnije njim... i najbolje. Tako je. Ako postojete nekakve pedagoške mjere, to je nažalost čista formalnost. Znači, meni neko može u razredu, ako želi, može skinuti gače, može doći sa bokserom ili nožem, može mi psovati cijeli sat. Ja njega što mogu, mogu ga uputiti pedagogu, ako ga imam, je, ili psihologu, ove će tamo obaviti s njim taj nekakav formalni razgovor i to dijete se vraća nazad na nastavu, nastavlja maltretirati i meni i tako dalje. Mislim, meni se to ne događa, ali kažem, ne u ovoj školi. Institucionalne sam... podrške se događalo... nema, a Nema. psihologa koji bi radili sa djecom kronično Nema. fali. Ali da ih djeca zanimaju i da ih korekcije zanimaju, onda bi se ti alati pojavili. Mislim, ja se toga ne sjećam iz vremena Jugoslavije. Svi su mi bili učenici. E. Ti si Miro karijeru profesorice počela tamo negdje u vrijeme S mirne karijerom. reintegracije. Čak si... e, 97. na 8. tako je. A, i predavala si u, čini mi se, u Belom manastiru. Jesam. Kakva su iskustva iz tog vremena? Kako je bilo e, predavati u tom surovom postratnom vremenu? Gdje dje, dje su rane bile ne zaliječene, nego još otvorene? Pa tu je bilo... Mislim, ta mirna reintegracija kao nekakav proces koji je pozitivan s jedne strane, jer je njime zaustavljen rat, nije više bilo tih vojnih akcija, a prema tome ni žrtava. To je ono kao što rekoh, pozitivno. S druge strane, to je na neki način bio i politički plan, neka agenda, neki projekt um, pod, um, koji je došao i taj i to obrazovanje tamo u Podunavlju, što znači um, pojednostavljeno rečeno da sam ja došla u, radila sam u dvijema školama, u gimnaziju, u tehničku školu gdje su bili formirani razredi, razredno odjeljena, na mađarskom, na srpskom i na hrvatskom jeziku. Jel? Ja. Što se tiče djece, ja nisam nikad imala nikakav problem. Ako ih je bilo, o primjerice u tehničkim školama koje su doista 100% muške, u to vrijeme u razredima je bilo po 45 učenika, vjerovao ili ne, dečki u toj nekoj tineđerskoj adolesenskoj dobi. Ako je problema bilo u početku, ja bi to jako brzo riješila. Mislim, stvarno s djecom nije bilo nikakvih poteškoće u suradnji, a međutim uvijek su odrasli problematični. Dakle, teže je su... s roditeljima. Da, tu je bilo ozbiljnog nacionalni. mislim i na kolege, nažalost. To je vrijeme kada su se jedni ljudi, jedni ljudi su bili povratnici, ja? drugi su bili za vrijeme te krajine tamo, tih četiri, pet koliko godina. To su sve nekadašnji kolege koji se jako dobro poznaju, prijatelji ili kumovi koji su jedni drugima zamjerali, što šta koji su otvoreno pokazivali mržnje jedni prema drugima, ne svi. Nikada, naravno, se ne smije i ne treba i nema razloga da se generalizira, ali govorim o toj nekakvoj dominantnoj atmosferi koja je vladala tada, što meni je meni bilo strašno. Ja sam bila mlada nastavnica koja je tamo došla u Martama, Nike majicom, <laughs> kratko miješ punk frizurom i tako puna nekakvog elana, entuzijazma, žena da poše raditi, obrazovati tu djecu. Jel? Međutim, u početku i slabo je tu bilo zapravo obrazovanja. Više je tu bilo rada na nekim drugim stvarima i tu je bilo jako puno loše politike, diskriminiranja kroz sve, mislim, i kroz jezik i kroz uh, nastavu koja se izvodi, jel? Uz... Uh... Miro, imam poznanika koji radi kao profesor povijesti u strukovnoj školi. Uh -huh. I, dakle, naša nekakva službena povijest kaže da je Hrvatska nastala na tim temeljima antifašizma, uh -huh. da se borila na antifašističkoj strani u drugom svjetskom ratu. E, dakle, ona, ona se temelji i baštini taj antifašizam kao nešto svoje. On kad tako predaje, u tom stilu, ima užasnih problema, ne je, samo, s, ima užasnih mm -hmm. problema i sa djecom, mm -hmm. koja ga optužuju da je jugosloven mm -hmm. četnik, što, im, što su već se ja naučili to i iz medija. Da. Mm -hmm. i, a ima problema i sa e, nadređenima sa ravnateljem koji od njega otvoreno traži da to ne govori tako dakle postoji jedna službena povijest ali postoji i ova koja je red, nazovimo je neformalna revidirana povijest tako koja je, je. poželjnija da. E, kažeš da si sama to doživljavala u struku nisam pa zato što je povijest književnosti e, njezin je kontekst uvijek naravno i politička povijest na izvestan način i recimo gradivo četvrtog razreda, to je suremena književnost, dodiruje to vrijeme između dvaju svjetskih ratova, uključujući i ratove. Kako ja volim uvijek da moj sat ima nekakav kontekst, ima nekakvu širinu i dubinu, mi moramo otvoreno razgo... mislim uzimamo samo kao primjer Miroslava Krležu. Da. Ja sam ga sa ovogodišnjim maturantima radila, ja mislim, najkraće mjesec dana, s tim da su djeca bila zadužena, za sve segmente njegova opusa, to znači politička eseistika, njegovi dnevnici, djela koja si, vrijeme od 1941. do pet, taj njegov njegovo ljevičarsko opredjeljenje, komunističko, njegov odnos sa Josipom Brozom Titom. Znači ja tu nemam što predavati svoje perspektive ili pokazivati svoje simpatije prema ili nekim povijesnim osobama ili prema uh, političkom opredjeljenju tog nekog pisca, jel u ovom slučaju Miroslava Krleže, mi citiramo iz literature. Znači da nema falsificiranja. Ne znam zašto bi neko imao problem s tim. Ako ga ima, to je literatura da potvrdi. Mislim da nije pravu ne. Ako njegov tata, stric, tetka ili baba imaju drugčije mišljenje, ako im je baš super recimo taj Ante Pavilić ili poema pojma, ona, nešto tomu slično. Um, Kako su Hrvate pa i djecu trovali tim ustaštvom, Pavelićem i slično. Tako su u srpsku zajednicu, pa i djecu trovali četništvom, tako, Dražom tako, Mihajlovićem tako, i slično. Dolaze li ti djeca uh, sa takvim stavom i kako oni dožive neki da. ovo što si ti upravo po govorila? Neki da, dakle, iako sve rjeđe, ali... Uh, ja to znam prepoznati, ono što bi se rekao između redaka s obzirom na to da se otvoreno u toku nastavnog sata komentira vrlo često nekad i kroz sad debate, rasprave gdje se postavlja neka teza, gdje imamo dvije strane, gdje se mora jako dobro obrazložiti i argumentirati svoj stav. I onda se deca nekad, ja stavljam to pod navodnike, odaju. Mm. Da, baš kada je riječ o ovim pojavama koje si ti spomenuo, fašizam, antifašizam, četnički pokret, s obzirom na to da neki od njih dolaze iz obitelji gdje je primjerice Četništvo vrlo pozitivna pojava, da ne kažem antifašistička, jel? Osim toga ima i među klericima, među sveštenstvom, kako među katoličkim, tako i pravoslavnim, onim kojima su ti svjetonazori vrlo dragi, jel? Da. Kako s tim izići na kraj? To su ipak ljudi koji su nadređeni. Pa evo ja <laughs> nemam problem s tim. Ja volim istinu i volim ono što su humane i humanističke vrijednosti. Mislim da je to antifašizam. Znači ja ga, kada je riječ konkretno o meni i onima koje ja, da tako kažem, odgojem, odgajam i obrazujem, onda taj neki antifašizam i sve ostalo povezano s njim nije nikakva papirološka pojava. Kad usporediš, Miro, današnje obrazovanje djece i svoje obrazovanje u srednjoj školi, to su bili Vinkovci, ili da? Jesu. Kakva je razlika? Šerbeđina gimnazija. <laughs> Kako je razlika pa misliš ono kritički ili neka pa malo, jesimo, sentimenta, malo kritički. pa ja moram reći da mi se više sviđa primjerice današnje školstvo kada govorimo o tom nekom obrazovnom sustavu Aha. naš je bio uh, vrlo epski jako puno se učilo um, taj profesorski kadar je bio izuzetno zahtjevan i strog je bilo možda ove neke kompeticije, znaš, nekako štreberaja, ali bilo je doista vrlo ozbiljno. Bilo je vrlo ozbiljno. Mi nisu imali toliko razumijevanja od strane naših profesora, ali kada govorimo u, o nekakvoj razlici u znanju, onda sam tu više pristalica, evo, moram reći, ovog konzervativnog. ja e, mislim da ove silne reforme koje nas ustižu svakih nekoliko godina, poslije njih, poslije svake iduće sve lošije. Mislim, to vide moji učenici. Jer u toku tih četiri godina prvo se u prvom razredu krene s nekakvom kao eksperimentalnom, jel, eksperimentalnim programom, odnosno godinom. Do četvrtog razreda mi se moramo pripremiti navrat na nos što brže i što vještije za novi model državne to mature. Tu se na no, djeci neprestano eksperimentira. Neprestano izvodimo neke eksperimente. Tako je. Oni stalno vide, mislim, sami vide, sami se mogu, sami su svjedoci toga koliko se e, sve manje od njih traži. To su ozbiljne rupe, ne? I onda vam to, to ti sve ovisi o e, individualnom faktoru. Sve manje Kakav se je taj... traži. Sve manje se traži. Kakav je taj profesor, koliko će on to njima produbiti, proširiti, na koji način će pristupiti i tako dalje. Baš me jedna majka uh, sinoć upozorila kad sam je pričao, rekao sam je da ću raditi sa jednom krasnom profesoricom intervju, ona mi je rekla molim te moje dijete ide u strukovnu školu oni njih oni ovaj opće znanje više gotovo da i nemaju da im ne dijele samo kaže ovaj, ako će mi dijete biti frizerka to ne mora znači da ona ne želi znat nešto iz zemljopisa nešto iz nešto od šireg znanja što dobiju i njene kolege zaista ovaj, te, tu djecu koja upisuju te strukovne škole kao da se pocijenjuje a sutra će im se izrugivati pogledaj frizerka ne zna gdje ne znam boston ti si ono <laughs> da, da, da. da to je malo degradiraju tu ja mislim i dok je taj plan i program ili kurikul kako se to kaže ali? i dok je bio ozbiljni tih nekih prvih godina možda kad sam ja tek startala kao, kao nastavnik um, postoje takav nekakav stav Če njima to ne treba? Ja nisam nikad bila pobornik tog stava. I se sjećam uvijek tih nekih svojih klinaca, baš iz tog podunavlja, recimo jednog malog krasnog Stjepana koji je išao u trogodišnju strukovnu školu, mislim da su oni bili automehaničari, i koji je meni rekao jednom profesorici, ja bi tako rado volio da sam upisao gimnaziju, mi namo love. Ja kažem, pa ne treba ti, mislim, nije prije. Ja kažem, ali što ću ja poslije? Ja moram odmah čim postanem punoljetan s nekakvim zanatom startati, nevam, u taj egzistencijalizam. Zato, zato, zato nudiš zbog te djece. Nema veze da li će njih 10% prihvatiti to što njihov nastavnik nudi ili, dakle, manjina ili većina je u tome da se ponudi. Sad da se nadoveže na ovo pitanje o Vinkovcima. Miro, što je ostalo od Vinkovaca? Tvoje mladosti, malo, ti si se nekoć išla na probe mladih majki da slučajno Jesam. ste bili u istoj ulici. Da. E, u Vinkovcima su živjeli su veliki e, umjetnici, rock'n'roll no zvijezde su tako potekle je. od tamo. Ja sam Vinkovački Z, danas je to prilično, bar u ovom e, smislu pop kultura, vrlo e, siromašan grad. Uh -huh. Pa mislim, oni su taoci te stranke. Tako je, tako je. Da. E, dogodila se jedna ozbiljna deurbanizacija Znači te neke seljačine one koje su na ključnim pozicijama moram se tako izraziti Samo Ma da ovoga. kažemo no. da ne mislimo na ljude sa sela Ne, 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 ne Mislimo na stil, ja. na stil ne da. Mislimo na primitivizam, mislimo na kriminal i tako dalje politička pogodovanja Ne imaju tamo šanse ljudi Mislim na, na, na onaj nekakav profil građana kakav je nekad eh, dominirao u tom gradu da. To je bila jedna ozbiljna underground sredina i taj underground se u tom rodnom gradu nije događao slučajno. Nego i to isto bila tada, za vrijeme Jugoslavije i ondašnjega sustava, neka reakcija na te konvencije, na formu i tako dalje. Pa su imali taj nekakav pankera i um, jednu ozbiljnu um, anarhičnu, pozitivnu anarhičnu filozofiju puno tih likovnih galerija umjetnika koji su bili, ekscentrici. Mi smo nekad kao deca omladina klinci sjedili s tim ljudima. Bez obzira da li smo ih razumjeli o čemu oni govore ili ne. Ali oni su nama bili zanimljivi. I slikari, i pisci, i glumci i tako dalje. Ko su dalje. uzori da naše djeci? Ko su uzori tvoje djeci? Ko su uzori pa malo... je <laughs> e, sta... iz da. škole. A kako kome? Recimo, u mojoj školi trenutno, baš sad, mi imamo uvijek samo četiri razredna odjeljenja, ima dosta djece koja su u tim umjetničkim vodama. Danas mm -hmm. sam došla na sat, jedan u treći razred, i klinci su mi rekli, možemo malo tog balzaka po stranu, možemo. Njime ćemo se baviti u petak, kao da imali blok sat, da čujete Maricu da vam otpjeva ulomak iz jedne opere koju upravo priprema. Znači, to je jedna djevojčica prekrasna koja i samo iz umjetničke obitelji, ali mislim, to nije važno, koja pohađa srednju muzičku školu. Imamo djecu koja su jako likovno nadarena. Um, imamo one koji jako vole književnost, koji je mnogo čitao, vjerovao, vjerovao ili ne. Znači, umjesto mobitela u ruci njima je knjiga Draža. Ad... To je zaista rijetko stajnost. Jest, i moram spomenuti za naše gledatelje i gledateljice. Meni to nije čudno, ali su mediji to primili kao čudno mirina djeca su mirini učenici su prije dvije godine tri bili prvaci hrvatski iz hrv, u hrvatskom jeziku. <laughs> da, da, pa koliko. su se mediji čudili vidi iz pravoslavne gimnazije su P, prvaci u, u hrvatskom jeziku, onda je jedan od tvojih učenika rekao, pa ne vidim što to ima za čuđenje, ono, živimo da, to su baš tu, tri govorimo taj nam, jezik, to tri... nam je materni jezik. E, I tad, u tom trenutku, mediji su ih percipirali prvenstveno kao Srbe. Nisu ih percipirali o -o. kao tri pametna mlada đaka iz gimnazije, koji su, nego vidi Srbi su prvaci i ajmo se sad išužavati, ono, malo je, malo mi je to zatamnilo, taj uspjeh. To nije bila riječ o ovom, moram reći, ono, to je moje mišljenje, samo moje, o ovim dosadnim redovnim naticanjima unutar školskog sustava, znaš, ono, školsko, pa županijsko, To su Grada Zagreba Tako je, oni su to organizirali njih trojica, mislim da ih je prijavila ta jedna kolegica, išli su svi zajedno u taj isti dom u kojem su smješteni. Inače, evo, srednjoškolski, to je bilo ispoznavanja hrvatskog jezika, kulture, književnosti i tako dalje. I ja nisam uopće ništa radila s njima, mislim da se razumijemo. To nije nikakva moja zasluga, nego bi oni povremeno, nisam ni znala da su se na to prijavili, to je išlo kroz nekoliko ciklusa, trajalo nekoliko mjeseci, osim što bi oni mene povremeno priupitali za nešto. <laughs> dakle, oko nekih pitanja ili da im preporučim nekakvu literaturu i tako dalje. I onda kada je izbila ta vijest, mislim da sam ja zadnja koja i o tome bila informirana kad su uslijedile te čestitke i tako dalje. To su baš tri iznimna dečka kojima je ta moja kolegica Svetana Kilibarda bila razinica, koja inače uvijek kao, kao razinik puno radi s njima. Jedna odlična generacija zapravo. U svako ima tih nekih klinaca koji odskoče, koji... Miro, ja ću polako odjaviti ovu emisiju u ovu kameru. E, imam potrebu i ja nešto reći. Ajde, ne mora to ba, biti baš ni pametno. Ovaj. E, mnogi među vama Miru Bičanić poznaju kao prvu i jedinu hrvatsku milijunašicu, dobitnicu na kvizu. Još uvijek tošim taj Hrvatski milijunaš. I uvijek kad sam spremao ovaj razgovor, e, sve što možeš naći, evo šta sada radi prva hrvatska milijunašica. Da, pa i ja ću reći, evo što sada radi, prva hrvatska milijunašica odgaja vašu djecu, Znam da će zbog njenih stavova izrečenih u ovoj emisiji mnogi miru nazvati svakakvim imenima i znam da će malobrojni znati koliko je Mira Bičanić voljena među svojim učenicima i što je sve uradila za svoje učenike i učenice ne samo u sklopu nastavnog procesa nego i mimo njega dakle dobro ovaj, promislite kad budete birali epitete e, za tu ženu u komentarima koji su najčešće miro grozomorni, jer hrvatski tjednik nas je već označio kao četnike. Sad svaki gost ispod jedno deset komentara. Ne, da je ja bih to četnik. nazvala, to, pa je sve, to su čari demokracije. Čari demokracije. Uopće problema s tim, da. Misliš da će e, ti ljudi imati obzira prema tome što odgajaš djecu i prema tome što odgajaš djecu dobre ljude? Hoće li? Pa, tko da, da, a tko ne, ne. Nek, živjet će ovaj narod. E, hvala vam, dragi gledatelji i gledateljice, još jednom što ste nas gledali. E, preporučujem i naše ostale izvrsne sadržaje. Gledajte nas ponovo, pratite nas na društvenim mrežama, Instagramu, TikToku i Facebooku. Gledajte naš YouTube kanal, pretplatite se. Ne pretplatite, besplatno je, subscribeajte se, kaže se... Miro, ne znam ni šta to znači. Zna, na pročišćenom da. hrvatskom. Dakle, subscribeajte se, stisnite zvono, stisnite like, podijelite sadržaj. Miro, zaista ti hvala. Imao sam veću tremu nego s bilo kim upravo zato što znam što radiš i kako radiš. Hvala ti i hvala ti na tome što radiš. Hvala tebi. Dragi